U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Svetu misu slavimo za zdravlje Suzane. Sveta misa je o tajstvu vazmnog spasnja koje je Kristo stvario na Kalvariji i u uskrsnuću. Ono što želim samo reći, danas crkva slavi kao i svake nedelje Boga koji je postao čovjekom, koji je kao čovjek trpio na križu i za nas uskrsnuo. Danas ćemo ga i primiti, danas ćemo doživjeti Kalvariju u svetoj misi, ali danas ćemo ga i primiti u svoje srce. Ono što bi volio, da budemo spremni svim srcem povjerovati, ljubiti i živjeti Krista, da On bude djelatan u meni, da živim Boga, a On živi u meni. Pa na početku ove svete mise, priznajmo da nismo dobri, da često puta pogriješimo, molimo Boga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da se griješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete, i vas braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpusti na grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalamo Te, blagoslovljamo Te, klanjamo Ti se, slavimo Te, zahvaljujemo Ti radi velike slave Tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče se mogući, Gospodine Sine jedinorođene, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš iz desne Otcu, smiluj nam se, jer Ti si jedini svet, Ti si jedini Gospodin, Ti si jedini svevišnji. Isuse Hriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, u Tvojoj su ruci svemirska prostranstva i srca ljudi. Usliši molitve svoga naroda i udjeli mir našem vremenu. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posle vijeke vjekova. Amen. Čitanje prve knjige o Samuelu. U one dane Samuel je spavao u svetištu Gospodnjem, ondje gdje je bio kovčeg Božji. Tada Gospodin zovnu Samuela. On odgovori: evo me. I otriča Keliju i reče: evo me, ti si me zvao. A Eli reče: ja te nisam zvao,
vrati se i spavaj. On ode i leže. I gospodin opet zovnu Samuela. Samuel usta, ode k Eliju i reče: evo me, zvao si me. A Eli odgovori: ja te nisam zvao, sine moj. Vrati se i spavaj. Samuel još nije poznavao gospodina, jer mu ne bijaše objavljena riječ gospodnja. I gospodin zovnu Samuela po treći put. On usta, ode k Eliju i reče: evo me, zvao si me. Sada Eli razumije da je gospodin zvao dječaka. Zato reče Samuelu: idi i lezi, ako te zovne, ti reci: govori gospodine, sluga tvoj sluša. Samuel ode i leže na svoje mjesto. I dođe gospodin iz stade i zovnu kao prije: Samuele, Samuele. A Samuel odgovori: govori, sluga tvoj sluša. Samuel je rastao, a gospodin je bio s njim i nije pustio da jedna od njegovih riječi padne na zemlju. Riječ gospodnja. Uzdah se u gospodina uzdanjem silnim, i on se k meni prignu i usliša vapaj moj. U usta mi stavi pjesmu novu, slavopoj Bogu našemu. Žrtve i prinosi ne mile ti se, nego su mi uši otvorio. Paljenica ni okajnica ne tražiš. Tada rekoh: evo, dolazim. Evo, dolazim, gospodine, vršiti volju tvoju. U svitku knjige piše za mene: milje mi je, Bože moj, vršiti volju tvoju. Zakon tvoj duboko u srcu ja nosim. Evo, dolazim, gospodine, vršiti volju tvoju. Pravdu ću navještat u velikom zboru i usta svojih zatvoriti neću. Gospodine moj, sve ti je znano. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, ne tijelo bludnosti, nego gospodinu, i gospodin tijelu. Ta Bog koji je gospodina uskrisio i nas će uskrisiti snagom svojom. Ne znate li da su tijela vaša udovi Kristovi? A tko prione uz gospodina, jedan je duh. Bježite od bludnosti. Svaki grijeh koji čovjek učini izvan tijela je, a bludnik griješi protiv svojega tijela. Ili, zar ne znate, tijelo vaše hram je Duha Svetoga koji je u vama, koga imate od Boga, te niste svoji. Jer otkupljeni ste otkupninom, proslavite dakle Boga u tijelu svojemu. Riječ gospodnja. Aleluja, aleluja, aleluja.
Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život. Ti imaš riječi života vječnoga. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme staše Ivan s dvojicom svojih učenika. Ugleda Isusa koji je onuda prolazio i reče: Evo jaganca Božijeg. Te njegove riječi čuše ona dva njegova učenika, pa pođuše za Isusom. Isus se obazre i vidjev da idu za njim, upita ih: Što tražite? Oni mu rekoše: Rabi, što znači učitelju, gdje stanuješ? Reči im: Dođite i vidjet ćete. Pođeše dakle i vidješe gdje stanuje i osadoše kod njega onaj dan. Bila je otprilike 10 ura. Jedan od one dvojice koji su čuši Ivana pošli za Isusom bijaše Andrija, brat Šimuna Petra. On najprije nađe svoga brata Šimuna, teče mu: Našli smo Mesiju, što znači Krist, pomazanik. Dovede ga k Isusu, a Isus ga pogleda i reče: Ti si Šimun, sin Ivanov. Zvat će se Kefa, što znači Petar, stijena. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Evanđelskom riječu uništili se naši grijesi. Jučer kad sam molio Svetu Krunicu, razmatrao sam o jednom tajstvu koje govori o pronalasku Isusa u hramu. I jedna stvarnost koja uvijek, kako hoćete, stvarati u životu kao kršćani, imitaciju Kristi ili sekvela Kristi ili konformitas Kristi, kako god želite, ali sve u biti znači nasljedovanje Isusa ili život u Isusu, ili preobrazba u Isusa, onda se razmišlja o onome što Isus doista želi, što on proživljava. I stvarnost koja mi je došla bila na pamet je ova, zapravo nekako tu u glavu i srce. Prije svega, što Krist kao 12-godišnjak želi u srcu kad je ostao u hramu, kad nije pošao s roditeljima, što želi? Evo, slušali ste psalam. Psalam je toliko dubok da bi samo o njemu se moglo govoriti. Evo, dolazim, Gospodine, vršiti volju Tvoju. Isus promišlja i želi i čezne za Otcem. Ali duboko promišlja što Otac želi. Došao sam vršiti, kaže u Ivanovu evanđelju, volju Očevu. A što znači vršiti volju Očevu? A to ću malo poslije reći. Ajmo se vratiti na ono što je ključ današnjeg čitanja. Radi se o pozivu. U prvom čitanju slušamo kako Bog zove Samuela. A u evanđelju slušamo o pozivu učenika. Što je poziv? Poziv je stvarnost koju neće ti Bog samo tako doći reći jasno i glasno: Ti si stvoren za to i to. Nego, poziv ima puno veću dubinu. Mi kršćani gledamo u pozivu ili brak, ili posvećeni život, svećeništvo. I ne vidimo druge dimenzije unutar poziva. Ali ono što se poziva samog tiče, da čovjek mora u dubini sebe, u molitvi, u razgovoru sa Bogom, vidjeti gdje je moja sreća, gdje sam ja sretan i najsretniji u životu. I tim putem krenuti, to znači da je brak dobar, je. Da je svećeništvo i posvećeni život dobar, je, da, tako je. Ali odabir koji ja radim,
može biti kriv samo utoliko ukoliko sam ja nesretan poslije. A to se ne smije dogoditi. Zato moramo uvijek iskreno pitati svoje srce, gdje sam sretniji? A ne gdje sam sretan. Ne, tamo gdje me više ispunja. I tim putem krenuti onda, bio to brak ili posvećeni život. I imat ćeš mir, makar uz mnoge patnje, ali ćeš imati mir. U konačnici, ono što je strahovito važno, da shvatimo da Bog zove, barem što se posvećenog života tiče. I ono što si razmišljate, što je Samuel mali razmišljao u srcu? Što je Andrija, kad je čuo Ivana Krstitelja, svog učitelja, koji mu kaže, evo jaganca Božeg, što on pomisli u sebi? Jer upravo tad se krstio Isus bio. Sišao je bio Duh Sveti na njega, kako smo slušali prošle nedelje. I što se događa? Ono proroštvo što je čuo Ivan, na koga vidiš da se spušta Duh, on je Sin Boži, on je Mesija. Ivan ga pokazuje kao Mesiju. Andrija ide za njim, ali što osjeća unutra? Osjeća da mu srce titra, osjeća sreću. I što kaže Isus, kako ga upoznati? Dođi i vidi. Malo teško za shvatiti, ali u biti Bog je upravo zato postao čovjekom da ga vidimo, da mu dođemo, da mu pristupimo. I danas ćemo mu kao Bogu i čovjeku pristupiti na oltaru, da dođemo i da vidimo. Ono što se uvijek vrti, jer ja vjerujem Kristu, vjerujem li Bogu da je On moj spasitelj, to je srce svega. Jer u pozivu stoji netko, netko ko me zove, a to je Bog, koji mi želi dobro i koji mi želi život vječni. Doći Kristu, doći Isusu, dođite i vidite. I ono što se događa posljednično, uzročno, kaže našli smo Mesiju. Ali znate da taj izraz nije točan. Nisu oni našli Mesiju kao Krista, razumijete? Nego su oni našli prije svega Sina Božjega. To će tek susljedno u Evanđelju, ako čitate Evanđelja, vidjeti u pozivu Natanaela, kada će mu ovaj reći istu stvarnost koju je imao i Jakov, naš praotac, kada je gledao anđele kako silaze i uzlaze od neba prema dolje i gore, prema nebu. I što se događa? I kaže Isus Natanaelu, i Natanael kaže, ti si, kad ga je kaže vidio pod smokom, ti si doista Sin Boži. Jedina prava, ispravna verzija vjere, tko je Krist za mene? Sin Boži spasitelj. Bog bez kojeg nema, koji je srce našeg kršćanskog života, kojemu idemo, zbog kojeg živimo i zbog kojega postojimo. Neka mu je slava i čast u vijeke. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, Bogom je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našeg spasenja.
časti i zajedno slavi, koji je govorio pokazanima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedan je na učenje za oprošenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Iznesimo svoje molitve svemogućemu Bogu Otcu. Obdari, Oče, svoju crkvu Duhom Svetim, da u svim prilikama i neprilikama prepoznaje Tvoje znakove te navješćuje Tvoje ime svakom stvorenju. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Pomozi, Gospodine, službenicima svoje crkve u vjerodostojnom življenju Kristova evanđelja. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Prosvjetljuj, Bože, ljude u politici i sve one kojima je povjerena briga za opće dobro, da se uvijek zalažu za pravednost i mir. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Očituj, Gospodine, svim ljudima svoju istinu, da spoznaju Krista kao donositelja vode žive i jedinoga spasitelja svijeta. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Očisti, Oče, ovu svoju zajednicu, sabranu na eucharistijsku žrtvu, od svake ljage zla i grijeha, da u poniznosti srca bude slušateljica i vršiteljica Tvoje riječi. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Pridruži, Gospodine, svojoj nebeskoj crkvi našu pokojnu braću i sestre, da Ti se klanjaju bez prestanka. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Oče nebeski, primi naše molitve. Srca naša usmjeri prema svome Sinu, da po njemu živimo. To Te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu sve mogućemu. Primio, Gospodin, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svete crkvi. Gospodine, daj da ovim tajstvima pristupamo s doličnim poštovanjem. Kad god se slavi spomen Kristove žrtve, vrži se u nama dijelo otkupljenja. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajemo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje. Zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. I samilosti prema ljudskoj bijedi, On se rodi od djevice,
trpljenjem na križu izbavio nas od vječne smrti, uskrsnućem od mrtvih darovao nam vječni život. I stoga s anđelima, arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, On uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo, koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještiš, Tvoju uskrsnuće slavimo, Tvoju smrt, Gospodine, Tvoju uskrsnuće slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao, da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo, da nas pričesnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Đurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvome smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrdimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, sa svetim Josipom, njezinim zaručnikom, sa blaženim apostolima, sa svetim Andrijom, svetim Petrom i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja smijemo moliti,
Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo te, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakde slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gleda naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kralješ u vijeke i vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da sa svima vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blag onima koji su pozvani na gozbu Jagančevo. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša. Thank you.
Pomolimo se. Udjeli nam, Gospodine, duha svoje ljubavi, nahranio se nas jednim kruhom s neba, daj da tvoju milost živimo u bratskoj slozi, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Večeras je redoviti susret Franjevačke mladeži. U ponedjeljak poslije svete mise na večer redoviti je susret Biblijsko-liturgijske zajednice. U srijedu redoviti susret mladih s rijedom na temu prvi grijeh, psihologija grijeha. Poslije kateheze slijedi euharistijsko klanje i druženje. U četvrtak je redovito euharistijsko klanje i početak molitvene osmine za jedinstvo kršćana. Mogućnost dobivanja potpunog oprosta moguće je u našoj crkvi svaki dan do 2. veljače. Dakle, ako ste u stanju milosti bez grijeha, ne morate na ispovjed, pričešćeni, izmolite još vjerovanje apostolsko, par molitava na nakanu oca pape i to prikažite ili za sebe, ili za neku drugu osobu, ili za neku pokojnu osobu, ali samo jednu osobu. Pred nama je prekrasno proljetno hodočašće u Poljsku. Od 1. do 7. travnja ove godine ima još slobodnih mjesta. Program pogledajte na oglasnoj ploči. Još jedna sitnica samo. Ako želimo da ima poziva u našim obiteljima, u našoj crkvi, obitelj treba puno moliti. I onaj ko želi biti svećenik, mora puno Boga moliti. Jer ako ne moli, Božji glas neće nikada čuti. Gospodin s vama. Blagoslovio vas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Amen.